Zdravo, zdravo, dragi moji. Veliki pozdrav za sve pratioce ekstra scene. Tvoja ljubav je moju sahranila, uništila. Imao sam nekad planinu od snova i želja, ali ne sanjam više. Ostalo je samo razočarenje i u ljubav i u ljude. Ne vjerujem u riječi, u obećanja. Ne vjerujem, a vjerovao sam samo tebi. Kad me nekad ponovo sretneš, možda ću biti nečiji. Neko ko će me svojim zvati, možda čak i voljeti. Onako kako ti nisi znala. Ne kunem ja ono što sam volio nekog. I što znači kad se srce na komade raspada? Jednom će i tebi neko uzeti tlo pod nogama. Svaku tešku riječ, lažne nadi i obećanja. Karma je čudo, pojavi se uvijek kad se čovjek najmanje nada. I donesi se za neke bivše dane, bivše ljude. Naplati sve sa kamatom. Jednom ćemo se sigurno ponovo sresti. Da li ćeš me moći u oči pogledati? Da li ćeš se postidjeti ljubavi? Koju ćeš u mom pogledu vidjeti? Tvojim djelima sahranjenje ljubavi. Veliki pozdrav.